Ljudi su bili u pravu. Nazvali smo dva različita svijeta. Ljubav je ponekad previše jaka. A što ti onaj osjećaj kad ti je život i sreća druge osobe važnije od svega? Da bismo je zaustavili. A znaju li oni što ti i Roko radite Maro i meni za leđa? Od nje se teško odbraniti. Nije to tako jednostavno. Kako nije objasnim? A za nju se još teže izboriti. Silom nećete razdvojiti dvoje ljudi koje se vole. Zora Dubrovačka.